Danas u ovom kratkom i korisnom videu govorimo o vrlo važnoj temi za sve nas koji uživamo u uzgoju paradajza. Kako možemo zaštititi svoje biljke od vrućine i visokih temperatura? Znamo da paradajz može biti osjetljiv na ekstremne uvjete, a vrućina i visoke temperature su među njima najopasniji. U ovom videu proći ćemo kroz razloge zašto je važno zaštititi paradajz od pretjerane vrućine i kako to možemo učiniti učinkovito. Reći ću vam i tajni recept za hranjenje rajčica koji može pomoći da naše biljke postanu zdravije i otpornije. Ali prije nego što počnemo, pretplata na naš kanal je potpuno besplatna. Hvala vam na tome. Upravo počinjemo s videom. U staklenu teglu dodajemo 10 kašika jogurta. Česta upotreba vještačke prihrane može nepovoljno da utiče na rast i razvoj biljaka i zbog toga im je potrebna promjena u načinu njege i prihrane. Paradajz voli sunce, ali pretjerana toplina može negativno uticati na njihov rast i razvoj kao i na sušenje cvjetova. Ako su temperature iznad 30 stepeni Celzijusa, rastuće rajčice počinju patiti. Evo nekoliko ključnih razloga zašto je zaštita topline toliko važna. Ekstremne temperature mogu uzrokovati opekline plodova, što rezultira neravnomjernim sazrijevanjem i smanjenom kvalitetom. Visoke temperature mogu narušiti proces fotosinteze, usporiti rast biljaka i smanjiti prinos. Dodajemo 2 kockice šećera. Toplina može uzrokovati i opadanje cvjetova prije nego što se razviju plodovi, smanjiti broj plodova koje biljka može proizvesti. Dodajemo 1 kašiku suvog kvasca. Toplinski stres može oslabiti biljku i učiniti osjetljivom na bolesti i štetočine. Važno je redovito i temeljito zalijevanje, osobito rano ujutro, kako bi se biljka dobro navlažila prije porasta temperature. Korištenje malča oko baze biljaka pomoći će zadržati vlagu i rashladiti korijenje. Postavljanje mreže za sjenu ili sličnih zaštitnih materijala može pomoći u smanjenju izravne sunčeve svjetlosti na biljku. Dodajemo 500 ml tople vode. Dodavanje organskog materijala u tlo poboljšava njegovu sposobnost zadržavanja vode i osigurava bolje uslove za korijenje. Hranjenje paradajza suvim kvascom i jogurtom može biti izuzetno korisno. Suvi kvasac sadrži hormone koji djeluju na niz mikroorganizama u zemljištu i podstiču njihov rad, a vitamin B utiče na to da listovi budu bujniji, postanu zeleniji i krajevi da se ne suše. Cijela biljka je vitalnija i jača. Ova prihrana može pomoći u zaštiti biljaka od gljivičnih bolesti i u zaštiti i poboljšanju cjelokupnog zdravlja. Dodajemo i 2 litre vode. Koristite ovu mješavinu svake 2 sedmice za zalijevanje biljke, a možete posuti po listovima paradajza jer ćete na ovaj način napraviti zaštitni sloj koji će štititi list od bolesti. Ovaj tretman možete primijeniti svakih 7 dana. Dragi vrtlari, pošaljite ovaj video i svojim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno! Prijatelji, pozdravljam vas! Danas vam donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali i za cvjetanje i veliku berbu plodova. Zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Ali prvo lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi na kanalu, dobrodošli, pretplatite se da ne propustite ni jedan savjet. Pa idemo na video. Dakle, prijatelji moji, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da saznate kako da oporavite biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele. Ali ne očajavajte jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji, na organski način. Zato obratite pažnju na svaki savjet i na svaku tehniku koju vam donosim u ovom videu. Ako cvjetovi venu, listovi žute i opadaju, najvjerovatnije ćete izgubiti biljku ako je odmah ne prihranite.
Dakle, ovo organsko gnojivo bogato je azotom, fosforom, kalijumom, kalcijumom, magnezijumom, borom, ali ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za vaše biljke. Potrebno vam je 500 ml toplog mlijeka, 1 supena kašika sode bikarbone i 1 lovorov list. Sve ovo dobro izmiješajte, ostavite da odstoji 3 do 4 sata, zatim pošpricajte ili zalijte vaše biljke. Ako biljke zalijevate oko korijena, dobiveni koncentrat razblažite sa 10 litara hladne vode. Ako pak koristite ovu tečnost za tretiranje biljaka po listovima, razblažite sa 5 litara vode. Možete koristiti ovaj koncentrat svakih 15 dana. Na ovaj način će sve vaše biljke biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da djeluje za sve biljke, uključujući kaktuse, antorijum, sukulente, geranijum, ruže, paradajz, paprike, krastavce, lubenice, dinje, tikve, zaista djeluje za sve biljke bez izuzetaka. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi i ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanal i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju. Tokom intenzivnijeg sazrijevanja i svakodnevne berbe povrća, biljkama treba smanjiti azot i koristiti prirodna đubriva sa visokim sadržajem fosfora i kalijuma. Ova prihrana najbolja je u vrijeme avgusta i septembra. Daje se povrću odmah poslije cvjetanja i tokom čitavog ljeta jer produžava period plodonošenja, jača plodove, spriječava pojavu kasne plemenjače, vršne truleži plodova, jača imunitet biljke, povećava otpornost na vrućine, a što je najvažnije, nakon tretiranja plodovi se mogu brati i jesti. U 10 litara hladne vode dodajte 200 ml nekuvanog mlijeka. Sve zajedno izmiješajte i zalijte biljke ujutro rano ili navečer kasno. Obavezno biljke pošpricajte i po listovima kako bi one dobile zaštitni sloj. Mlijeko je prirodna hrana bogata kalcijem, bjelančevinama, vitaminima i mineralima. Dragi prijatelji, pretplatite se na kanal, lajkujte ovaj video i podijelite ga i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa.